Hvala vam, lijep pozdrav svima. U startu želim istaknuti da ovaj zakon ne bi trebao izazivati ideološke prijepore, ideološke teme, jer on to i nije. Ovo je zakon koji se tiče, koji uređuje dio Republike Hrvatske, jedan od naših najvrijednijih resursa koje Republika Hrvatska posjeduje i zapravo posjeduju naši građani i koje mi kao vlada i Sabor nakon što se izglasa treba i dalje štititi i spriječiti od bilo kakve uzurpacije ili bilo kakvo ograničavanja pristupa ili uporabu bilo kojeg našeg građana. Mi smo danas imali raspravu na odboru za promet, još uvijek traje rasprava na odboru za turizam i ono što vam mogu reći da se rasprava odvija u jednom dobrom smjeru, parlamentarnoj raspravi i da se zapravo mi u suštini slažemo oko, rekao bih, svega, a to je da trebamo zaštititi one resurse koje mi imamo. Uvijek postoje pitanja i sigurno da postoji i u ovom trenutku određeni članci koji se mogu definirati malo drugačije nego što jesu, ali se svi slažemo oko najvažnijega, a to je da zakon treba donijeti, da je ova vlada prva vlada nakon 20 godina koja se uhvatila u koštac sa ovim problemom, da je ova vlada uvrstila zakon o pomorskom dobru, morskim lukama, iako je on jedan od najtežih zakona, u nacionalni plan oporavka i otpornosti i zapravo ga vezala sa povlačenjem europskih sredstava. Mi smo imali jednu veliku, široku raspravu, imali smo javnu raspravu koja je trajala preko mjesec dana. Danas smo ovdje na odborima, pretpostavljam da će ovaj ili sljedeći tjedan biti prvo čitanje gdje pozivamo sve naše zastupnike, kako zastupnike vladajuće većine, tako i zastupnike oporbe, da iznesu svoje mišljenje, svoje stavove, svoje prijedloge. Mi ćemo između dva čitanja sigurno uvrstiti u naš zakon one prijedloge koji su prihvatljivi. A oni prijedloge koji su nam prihvatljivi su prijedlozi koji se vode nacionalnim interesom. Nije tajna da je bilo puno interesa suprotstavljenih u donošenju ovog zakona, međutim, sa punom odgovornošću tvrdim da smo zakon donijeli isključivo u skladu sa nacionalnim interesom i da će on kao takav ići i u konačno čitanje, drugo čitanje, da i vjerujem da će biti izglasan. Što kažete da uvažite oporbe da je riječ o krađi, odnosno o timačini u režiji HDZ-a? Pa gledajte, ja čitam što piše u zakonu i to pozivam svakoga da pogleda što piše u zakonu i tu je vrlo jasno i vrlo definirano. Postojeći zakon koji je donesen još za vrijeme SDP-a nije definirao plaže uopće, ni na koji način. Plaže, zahvaljujući tome što u tom zakonu nema definicije plaža, što nije spriječena devastacija plaža, što nije spriječeno uništavanje prirodnih plaža, su koncesionirane po zakonu o koncesijama, koje nam u ovom trenutku omogućavaju da imamo čak 18 plaža koje su ograđene. Donošenjem ovog zakona jasno piše u članku 79, u članku 80, 83 i 84 da nijedna plaža na našoj obali neće moći biti ograđena. I to je ono što je najvažnija poruka ovog zakona, da će po prvi put zapravo sve plaže biti jednako dostupne svim građanima Republike Hrvatske. Sad ste dali zapravo mogućnost popravljanja članaka između dva čitanja, možete sad biti malo precizniji. Dakle, govorimo o kategorijama što se tiče javnih plaža, hotelskih, koje su to plaže s posebnom namjenom i što na njima će biti omogućeno, ako sam vas dobro shvatio, niti jedna neće moći biti ograničena, pa ni kako. Dakle, mi imamo jasnu podjelu na prirodne i uređene. Uređene plaže se dijele na javne i na plaže s posebnim namjenama. Plaže s posebnom namjenom su nudističke plaže, to su plaže za pse ili primjerice plaže koje su ispred bolnica u javnom sustavu. Tako da mislim da je tu vlada jasno suglasje da takve plaže ne bi trebale baš biti dostupne svima, jer oni nudisti koji se kupaju na takvim plažama žele određenu
privatnost. Ako to nije dovoljno jasno, mi to naravno možemo dodati između dva čitanja da ne bi bilo nikakve zabune. A tako se odnosi na ostale stvari. Koliko nešto treba dodatno precizirati, da pače. Što se tiče ostalih plaža, one su javne sve. Zvale se one javne plaže, plaže ispred hotela, plaže ispred turističkih naselja, plaže ispred kampova ili bilo kako drugo, to su javne plaže za koje jasno sada u ovom prijedlogu zakona stoji da one ne mogu biti ograđene, niti na bilo koji drugi način može biti ograničen pristup našim građanima. I to je ono što stoji ovdje. Ja ne bih želio ulaziti u politiziranje jer mi ispravljamo ono što je loše bilo u zakonima koji su doneseni ranije i mislim da bi stvarno svi trebali pozdraviti ovaj zakon ukoliko želimo dobro našim građanima. Što se mijenja na hotelskim plažama, a što na plažama pod koncesijom u smislu pokrivenosti rekvizitima, recimo ležaljkama, suncobranima i ostalim? Ono što je jasno stoji u zakonu, jedinice lokalne samouprave uz savjetovanje sa javnošću donosi plan upravljanja plažama. On ih može nazvati javne, može ih nazvati gradska, može ih nazvati plaža ispred hotela ili plaža ispred turističkog naselja. Međutim, ono što nam je bitno, oni donose i plan da li neka plaža ide u koncesiju ili ne. Ono što je važno, ako koncesija ide, ako je plaža ide u koncesiju, također ta plaža ne može biti ograđena. I za razliku od dosadašnjeg zakona gdje je koncesionirana plaža bila zauzeta cijela sa rekvizitima, mi sada uvodimo novinu, ograničavamo i to, dajemo obavezu koncesionaru da održava cjelokupnu plažu, međutim te rekvizite unutar naseljenog područja može postaviti samo na 50% područja koje određuje davatelj koncesije. Dakle, sve je i dalje u rukama javnosti, u rukama jedinica lokalne samouprave i sigurno da ovo što mi donosimo nije bilo popularno, ali je, vjerujem, nešto što će pozdraviti naše građanstvo jer je to stvarno jedan veliki iskorak naprijed. Ali ove neke specijalne plaže koje ste spomenuli, hoće li one biti ograđene, nudističke, za pse i tako dalje? Rekli smo posebne plaže, jasno ćemo definirati koje su to posebne plaže. Primjerice, imate posebne bolničke ustanove kojima je osnivač, to je važno naglasiti, to nisu privatne bolnice, to su bolnice kojima je osnivač županija ili država, koje na svom području za svoje pacijente će moći napraviti. Imamo zahtjeve udruge slijepih osoba, imamo zahtjeve i nudističkih plaža, pa procijenite sami da li smatrate da bi trebalo baš svima omogućiti da idu na nudističku plažu. Ponavljam, a bit će ograđeno da ta plaža? Bit će ograničeno što se tiče nudističkih plaža. Mislim da je to, da je to suglasje jasno i to smo utvrdili na odborima na kojima smo bili. Hoće li te plaže biti komercijalne ili samo opet u nekoj javnoj službi u posebnoj svrhi? Opet ponavljam, i sada imate nudističke plaže koje su jedno i drugo svrsi. Imate nudističke kampove, međutim imate i dio javnih plaža koje su nudističke, zna se da unutra ne mogu ući osobe koje nisu, koje su obučene i da ne može baš ući bilo koji, bilo kada. Ali nema naplate ulaza? Molim? Ali nema naplate ulaza? Što se nas tiče, nema naplate ulaza, to smo jasno definirali. Ali što se vas tiče? Pa to stoji u zakonu. Ima li ili nema naplate ulaza na te posebne plaže? Nema, što se nas tiče, nema. Međutim, sami ste rekli, ako imate nudistički kamp, a znate da ih ima, postoje pravila kako na koji način ljudi ulaze u taj kamp. Čekajte, to znači što se vas tiče, nas zanima što se tiče hrvatskog građanina koji želi doći na plažu, koji želi doći ukoliko, na nudističku plažu, koliko će platiti? Ukoliko je netko nudist. Ako je nudist? Ako ispunjava uvjete, ja vam moram priznati da nisam nikad išao na nudističku plažu, pa ne znam koji su sve uvjeti koji se ispunjavaju, ali vjerujem da postoji određeni kodeks i pravilo kako na koji način, nema naplate. Ako on ne konzumira ostale sadržaje koje koncesionar na tom području ima. Ostale plaže mogu li biti funkcionalni dio, recimo, hotela koji se nalazi u te plaže? Mogu li se tako gledati i što to znači? Mi imamo plaže koje činjenica je da na određenim područjima koriste primjerice vodu, električnu energiju povezanu sa hotelima.
tako da takve područja ima. Vidjet ćemo kako, na koji način, naš je prijedlog da idu na prijedlog za koncesijom na zahtjev uz duplu nadoknadu, uz duplu fiksnu cijenu. Međutim, vidjet ćemo što će još biti u raspravi oko toga. I važno nam je da nema ograda. Sada većina takvih plaža postoje ograde, postoje zapra. Mi dalje i mi uklanjamo fizičke ograde, omogućavamo da tamo dođe bilo tko želi doći na tu plažu. Ja